iznimno sam počašćen i radostan što sam sudjelovao u izradi novog albuma od Antonija. Drago mi je da smo uspjeli to sve napraviti unatoč lockdownu, unatoč svim ovim nekakvim stvarima koje se događaju oko nas. Vjerujem da su pjesme stvarno dobro napravljene, da čovjek može uživati u njima kako duhovno, tako i glazbeno. Da sam tada znao sve što čeka me, možda nikad ne bi ovim putem krenuo. Ko zna što bi danas bilo od mene. Evo, s Antonijem već puno godina surađam. Ovo je moj drugi album na kojem sviram. I jako je zanimljivo, jako dobra ekipa i svaka pohvala i Antoniju i Ivanu, mislim sve, cijela ekipa je preporučena. Daj mi hrabrosti da ne skrivam se kad me stignu nevolje. Ja sam Ivan Mikulić i zahvaljujem se Antoniju što mi je iskazao svoje povjerenje da opet radim na tom albumu kao aranžer, kao snimatelj, kao producent. Drago mi je što sam imao prilike i na ovom albumu surađivati s odličnim glazbenicima. Na gitari Nebojša Bugin, bas gitara Mario Bilić, bubnjevi Nikola Mikulić, violina Martin Pokos i naravno Antoni koji je isto dao svoj prilog svirajući akustične gitare, puno instrumenata i naravno glavni instrument, a to je vokal. Antonio je to super odradio, vrlo visoke dionice, vrlo zahtjevni zapjevi. Vjerujem da će ovaj album, kao i svi dosadašnji, ostaviti trag u našim životima, jer će se svaki od nas sigurno pronaći barem u jednoj od pjesama. Pa prema tome, idemo dalje i nećemo odustati. Ovo nije vrijeme predaje. Godina, evo, Antoni i ja smo se upoznali i iz toga je rodila se ne samo suradnja na albumima, nego veliko prijateljstvo, kumstvo, znači kriznani kum mom sinu Noj. Uvijek je ugodno raditi s njim, to je već peti album koji izdaje, jedva čekamo da se pojavi, da ugleda svjetlo dana, da se počnu s koncertima, jer tamo se najviše doživi Boga, živoga, kroz pjesme Antonijeve. Progonjenom zaklon budi, makar ružno te gledali ljudi, nemoj nikom... Bilo zadovoljstvo sudjelovati u stvaranju novog albuma Antonija Tkalica. Naročito u svu kreativnu slobodu koju sam imao, na čemu sam jako zahvalan. Nadam se da će njegova publika uživati u njegovim novim pjesama, da će ih inspirirati i nadahnuti čime ispunje svoj cilj. Želimo puno uspjeha s ovom albumom. Ona jedina nikad ne bljedi. Pozdrav svima, moje ime je Nikola Mikulić. Na Antonijevom albumu svirao sam bubnjeve i bilo mi je zadovoljstvo sudjelovati na ovom projektu. Beskreno sam radostan i Bogu zahvalan za ovaj novi album. Eto, za koji mogu reći da je zapravo jedna epoha mog života.
Ovo nisu samo pjesme satkane od stihova i melodija, ovo je puno više od toga. Tu su moje molitve, moja nadanja, moje želje, moji pokušaji u borbi za nerođene i za one koji se ne mogu u životu izboriti sami za sebe. Tu su moji padovi i usponi, moje tuge i radosti, zapravo sve ono što čini svakodnevicu jednog čovjeka. Zahvaljujući mojim predivnim suradnicima i glazbenicima, od kojih su neki već jako dugi niz godina sa mnom. Prije svega tu je Agneza koja svaki moj projekt i sav moj rad čvrsto drži pod kontrolom, sve neumorno vodi, ne bi li na kraju rezultati i plodovi bili što ljepši. Tu je Ivan Mikulić, moj prijatelj i producent, evo s kojim radim već na petom albumu, koji mi je i velika podrška, koji je nevjerojatan klavijaturista i uvijek se daje 200% u sve što radim. Nebojša Buhin na gitarama, eto već surađujemo na mojem trećem albumu. On uvijek zna prepoznati u mojim pjesmama što im to točno nedostaje, da bi on mogao svojim virtuoznošću na gitarama to nadopuniti. Nikola Mikulić, eto s kojim isto radim već na svojem trećem albumu, sjajan mladi bubnjar, pred kojim je zaista jako svjetla budućnost u glazbi. Martin Pokos na violini i Mario Bilić na bas gitarama. Obojica eto rade na mojem drugom albumu. Naravno tu je Anita Nježić, jedan prekrasan vokal koja je zajedno sa Agnezom i sa mnom otpjevala sve prateće vokale na ovom albumu. I nevjerojatno imati te ljude oko sebe. Čisto to saznanje, ta spoznaja da su ti ljudi stvarali zajedno sa mnom moje pjesme. Naravno, ne mogu nikako zaboraviti onaj dio svoje ekipe koja ovaj puta nije sudjelovala na albumu, a to su Anita Vincek, Sanja Brezovec, Neven Putarek i veličasni Tihomir Kosec, ali bez obzira što nisu sudjelovali na albumu, svejedno su mi velika podrška i veliki vjetar u leđa u mojem radu. I jedva čekam da počnemo s koncertima, da opet možemo svi zajedno Boga slaviti pjesmom. Želim se zahvaliti svojim roditeljima, svojoj braći na neumornim molitvama, na svim savjetima i svim dobročinstvima koje su mi pružali u stvaranju ovog albuma. A kako da se dovoljno zahvalim svima vama koji neumorno iz godine u godinu pratite moj rad, koji me podržavate molitvama, koji ste mi prijatelji. Kako da vam se dovoljno zahvalim za eto sve ovo divno što ste svih ovih godina radili za mene. Nadam se da će vam ove nove pjesme biti stalni životni suputnici i da će vam biti na duhovnu dobrobit u vašim životima. Hvala Bogu evo što postojite, što vas imam. Čvrsto vjerujem da će sve ovo što nas je snašlo brzo proći i da ćemo jako brzo moći opet na koncertima Boga slaviti svi zajedno molitvama i pjesmama. Bože moj, pogledaj u srce moje, neka bude samo tvoje, vodi me vječnoj sreći, ako i kad poželim nekim krivim putem krenuti, ti me spriječi, ti me spriječi, Bože moj, pogledaj u srce moje, neka bude samo tvoje, vodi me vječnoj sreći.